Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi prijatelji, pravašice i pravaši, HEP je objavio da će cijene plina ići gore i to 287%. 287%. Jer vi mene dobro čujete. 287%. A čiji je HEP? HEP je u vlasništvu države. Znači, odlučuje Plenković i HDZ. Hrvatski narode, da li je to normalno? 287%. Kakve su nam plaće, kakve su nam mirovine, od čega ćemo živjeti, od čega ćemo se prehraniti? Cijena plina nije tako visoka, nego je cijena države visoka. Država nas pljačka, država određuje cijenu, država sebi uzima kolač dok vi ćete gladovati. Istodobno sada HEP poziva da tko želi može raskinuti ugovor ako ne želi plaćati tu novu cijenu i to u roku 14 dana od dobivene poslane obavijesti. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, raskidajte ugovore i nemojte više trošiti plin, pa neka propadnu. Pitaćemo se onda od čega će ti uhljebi koji tamo rade živjeti, kad nas više neće moći pljačkati. 287% ide gore cijena plina. Rađe ću se smrzavati nego plaćati im takvu cijenu plina. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, ovome treba reći dosta. Dosta pljački. A onda vas ta vlada na čelu sa Plenkovićem preko njihovih medija maže kako će vam ona pomoći. Ne, uzet će vam 287%, a pomoći će vam sa 2%. To je prava istina. Tako da su oni supermeni koji pomažu ljudima. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, 287% cijena plina ide. Ja više to ne razumijem. Ne razumijem, hrvatski narod, zašto se ne dignete protiv te mafije lopovske koja nas pljačka preko države. Nema više mafije u Hrvatskoj, mafija je u državnim institucijama, mafija vlada državom. Vladaju oni koji su bili protiv Hrvatske. Vladaju oni koji su pobjegli iz Hrvatske kad je trebalo braniti Hrvatsku. Vladaju oni koji su ubijali i stvarali veliku Srbiju unutar Hrvatske. Dosta je toga. Dosta. Hrvatski narode, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Bez borbe nema slobode. Hrvatsku moramo vratiti narodu. Bog i Hrvati za dom spremni.